Kolega Vlaović u ime Kluba zastupnika HSS-a. Hvala lijepo predsjedniče Hrvatskog sabora. Evo, u ime Kluba HSS-a i Demokrata također tražim stanku da bi još jednom razmotrili i raspravili zašto nisi nijedan amandman naš prihvatili. A imali smo niz amandmana korist svih građana Republike Hrvatske. A dio tih građana, sugrađana iz grada Slavonskog Broda, roditelja, djece sa teškoćama u razvoju, sa posebnim potrebama i upravo sad na Markovom trgu. Pa vas pozivam da u ovoj pauzi, u stanci koja će biti odobrena, iziđete svi i date podršku tim roditeljima, da im objasnite zašto nije utrošena ni jedna kuna za školu koja njima treba, treba njihovoj djeci. 14 milijuna 700 je bilo planirano u ovoj godini, utrošeno 0 kuna. Objasnite im zašto za tu djecu već 10 godina nema izgradnje škole, a obećana je. Planirana u proračunu. Odbili ste taj amandman, odbili ste reći ljudima zašto škola nije izgrađena. Odobren je samo amandman HDZ-a jučer za sveučilište Sjever, 10 milijuna kuna. I ja to pozdravljam, treba ulagati u znanost. Ali zašto onda nije utrošena nijedna kuna od 5 milijuna planiranih za sveučilište u Slavonskom Brodu? Odbili ste i taj amandman da to povećamo, jer znate da nije 5 milijuna kuna dosta za funkcioniranje sveučilišta u Slavonskom Brodu. Stalno odbijate amandmane, a prihvaćate samo ono kad ih predloži HDZ. Pa molim HDZ-ovce da predlože amandman za školu Milan Amruš u Slavonskom Brodu i da tim roditeljima kažete evo vaša djeca će imati jednake uvjete za školovanje kao i djeca u Čakovcu ili Rijeci. Jel to problem? Jel to problem? Izgleda da je. Očito da treba ono inati se Slavonijo. Inati će se doći svi Slavonci na trg Markov, jer neće, bit će mali Markov trg. Hvala.